Hrvatska je već 10 godina aktivni sudionik vježbe Cyber Coalition. Mi u Hrvatskoj vježbu koristimo kao alat za izgradnju i provjeru sposobnosti na nacionalnoj razini. Vježba ukupno traje 5 dana. Same scenarije razvija NATO i oni su jako izazovni. Mogu vam reći da sudionici vježbe jedva čekaju vidjeti nove scenarije i nove izazove koje ekipa iz NATO-a stavila pred njih. Veći dio vježbe odvija se na kibernetičkom poligonu u Estoniji, kojem se udaljeno pristupa iz svih zemalja, pa tako iz Republike Hrvatske. Ukupno iz Republike Hrvatske ima preko 140 sudionika, 64 iz tijela državne uprave, 17 iz akademske zajednice, 37 iz industrije, 22 u organizaciji i potpori, a dvoje sudionika je u samoj Estoniji, to su kontrolori vježbe koji odande puštaju incidente prema sudionicima u Republici Hrvatskoj. Posebno bih se želio zahvaliti Nacionalnom CERT-u, Sigurnosno-obavještajnoj agenciji i samostalnom sektoru za odnose s javnošću i informiranje Ministarstva obrane koji su uz nas suorganizatori ove zahtjevne vježbe. Nacionalna organizacija vježbe provedena je kroz tri obučne skupine, tehnička, pravna i krizno komuniciranje, dok će ostale funkcije biti provedene kroz igrače uloga. Tehnička obučna skupina od početka je same vježbe i najstarija, kroz nju razvijamo i testiramo tehničke kompetencije ključnih dionika kibernetičke sigurnosti u državi. Pravnoj obučnoj skupini ovo je četvrta vježba i oni su postali svojevrstan centar izvrsnosti za pravna pitanja u kibernetičkom prostoru. Obučna skupina za krizno komuniciranje je nova ove godine, trenutno ona još uvijek nije velika, a naša vizija je razviti ju kao i pravnu obučnu skupinu u centar izvrsnosti po pitanju kriznog komuniciranja tijekom kibernetičkih incidenata. Po prvi puta na vježbi Cyber Coalition ustrojena je skupina za krizno komuniciranje. Ovaj put nam je zapravo cilj da ljudima koji su sudjeluju na ovoj vježbi u skupini za krizno komuniciranje, prikažemo sve mogućnosti koje nam stoje na raspolaganju kako bi i ovaj segment znači komunikacija upotrijebili na najbolji mogući način i kako bi i na taj način doprinijeli kibernetičkoj sigurnosti. Međunarodna vježba Cyber Coalition vođena strane NATO-a, a traje 2008. godine, Hrvatska u njoj sudjeluje aktivno od 2013. godine. Vježba okuplja NATO članice, NATO partnere, ne NATO nacije, dok na nacionalnoj strani uz Ministarstvo obrane i oružanih snaga Republike Hrvatske kao nacionalnog organizatora okuplja Sigurnosno-obavještajnu agenciju, Nacionalni CERT, Zavod sigurnosti informacijskih sustava, te druga tijela agencije, akademiju, industriju i nacionalne tvrtke s više od 140 sudionika. Ova vježba je jedinstven alat za nacionalno vježbanje procesa i procedura za sve entitete do sad navedene. Kao nacionalni predstavnik za vježbu vršim koordinaciju i komunikaciju među NATO i nacionalnim strukturama. Cyber Coalition je kruna cjelogodišnje cyber obuke za pojedinačni kibernetički prostor. Sudionik sam međunarodne vježbe Cyber Coalition u tehničkoj obučnoj skupini. Već drugu godinu za redom u vježbi sudjelujem kao Incident Handling Officer. Smatram da je vježba izazovna i primjenjiva u svakodnevnom poslu u rješavanju računalno-sigurnosnih incidenata. U dosadašnjem iskustvu smatram da je svaka vježba sve izazovnija i dinamičnija. Isto tako i ove godine ne očekujem ništa manje nego prijašnjih godina. Nadporučnik Davor Ivković, časnik za pravne poslove, ujedno i legat Ministarstva obrane Republike Hrvatske, te voditelj pravne obučne skupine na vojnoj vježbi Cyber Coalition 2023. 2019. godine krenuli smo s ovim pravnim dijelom. Na početcima bilo nas je jako malo, jedan ili dva sudionika, ali već ove godine nas je više od 20 sudionika, tako da uz standardnu akademsku zajednicu koja svake godine se odaziva, HAKOM, Zavod za sigurnost osobnih podataka i druge institucije, imamo i Državno odvjetništvo Republike Hrvatske, Europol i ENISA platformu za razmjenu kibernetičkih podataka. Glavna svrha pravne skupine na vježbi je pružanje savjetodavne podrške našim zapovjednicima. Prilikom pružanja te savjetodavne usluge koristimo međunarodne i nacionalne pravne dokumente. Međunarodnim dokumentima najbitniji su Memorandum of Understanding i Ugovor o razmjeni podataka, kao i pravila djelovanja u području operacije. Među domaćim zakonodavstvom najviše koristimo Zakon o sigurnosti informacijskih sustava, Zakon o tajnosti podataka i Zakon o sigurnosno-obavještajnom sustavu. Glavni cilj vježbe u pravnom dijelu je uspostava stabilnih komunikacijskih kanala prilikom odgovora na kibernetički napad. Imamo tri inicijalne faze odgovora na kibernetički napad. Pravni dio ima tu veliku ulogu u toj prvoj inicijalnoj fazi prilikom provođenja istrage samog kibernetičkog napada. Primjena međunarodnog i nacionalnog zakonodavstva igra veliku ulogu prilikom odgovora na kibernetički napad. Zato će nam i ova vježba poslužiti opet da dodatno razvijamo komunikacijske kanale između državnog
privatnog sektora, te razvijamo stručnjake u području primjene prava u kibernetičkom prostoru. Ja sam Zlatan Morić, voditelj katedre za kibernetičku sigurnost na Visokom učilištu Algebra. U pravilu mi kao Algebra sudjelujemo na Cyber Collision vježbama skoro od samih početaka. Ono što mogu reći da nam je to super iskustvo zato što su zadaci dosta složeni i u pravilu kad radimo mi neke svoje vježbe nikad nije na toj nekoj razini složenosti koja se događa tu. Možda mali problemčić koji vidim da iz godine u godinu mi koji smo uključeni iz akademske zajednice, a pretpostavljam jednako tako i iz industrije, dobijamo sve manji i manji opseg unutar same vježbe, znači prije smo dobijali po više zadataka, sad je to samo jedan zadatak koji trebamo riješiti, ali i dalje je dosta izazovan i super je što možemo kolaborirati, znači, sa ostalim sudionicima u kibernetičkom prostoru. Moje ime je Davorka Topolčić i radim kao viši konzultant u tvrtki INSIG2 u Zagrebu. Tvrtka INSIG2 već dugi niz godina, negdje 2015. surađuje sa Carnetom i sudjeluje u NATO Cyber Coalition vježbi. S obzirom da smo privatna tvrtka koji su core business i edukacija iz područja digitalne forenzike i kibernetičke sigurnosti, posjedujemo veliki broj alata i opreme koji nam omogućuje da aktivno sudjelujemo u ovakvim tipovima vježbe. Odjel digitalne forenzike broji 7 djelatnika, od kojih je svatko stručan u određenom području, tako da koji god tip zadataka u vježbi se pojavi, vezan za cyber security, postoji osoba koja će preuzeti i uspješno odraditi taj zadatak. NATO Coalition vježbi se uvijek rado odazivamo zbog toga što smatramo da svojim znanjem i svojim iskustvom doprinosimo očuvanju i obrani nacionalne kritične infrastrukture od cyber napada, a istovremeno nadograđujemo i naše znanje, s obzirom da su zadaci koji se nalaze unutar NATO vježbe uvijek nekako korak ispred trenutnih zbivanja, pa onda i ta stečena znanja možemo kasnije primjenjivati i testirati zapravo nekakva teorijska znanja koja smo imali na praktičnim primjerima. Iznimna nam je čast svake godine sudjelovati na Cyber Coalition vježbi. Osobno ovo mi je peto sudjelovanje na vježbi, te smatram ovu vježbu iznimno dobrom za unapređivanje naše sposobnosti u obrani od kibernetičkih prijetnji. Upravo ovaj događaj nam omogućava simulaciju stvarnih događaja, te samim time stvaramo jedno vrijedno iskustvo. Kao firma koja je zapravo specijalizirana za kibernetičku sigurnost, naša uloga u zaštiti informacija i digitalne imovine naših klijenata je od ključne važnosti. Sudjelovanje u jednoj ovakvoj vježbi nam zapravo omogućava identifikaciju slabosti, ali ujedno i unapređivanje suradnje među timovima i unutar samog tima, te uvježbavanje jedne brze i efikasne reakcije na incident. Bitno je napomenuti da nije stvar toga hoćemo li se suočiti s kibernetičkim prijetnjama, već kako i kada ćemo i koliko brzo odgovoriti na njih. Tako da sudjelovanje na jednoj Cyber Coalition vježbi nam ujedno daje mogućnosti da nastavimo razvijati svoje sposobnosti u reakcijama na incidente, odnosno u pripremi na situacije za koje je upravo potrebna naša stručnost. Fakultet elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija Osijek, skraćeno FERIT, u vježbi Cyber Coalition sudjeluje u kontinuitetu od 2020. godine. Naš tim se sastoji i od nastavnika koji sudjeluju u izvedbi kolegija koji su vezani uz područje kibernetičke sigurnosti i od kolega iz tima za računalnu podršku. Tako da iskustva koja steknemo kroz ovu vježbu uspijemo primijeniti i u nastavi i u zaštiti našega IT sustava. Moram komentirati da u posljednjih nekoliko godina sve je veći interes studenata za područjem kibernetičke sigurnosti, tako da je veliki benefit za nas ove vježbe što znanja onda možemo primijeniti u nastavi i
što bolje pripremiti naše studente za tržište rada, jer kroz ovu vježbu imamo uvid u neke stvari koje su korak ispred onoga što se masovno u ovom trenutku događa.